Sigurno smo barem jednom vidjeli grupu djece kako ismijava i izruguje se nekoj usamljenoj djevojčici. Ili masu koja urlajući navija utuči dvojice dječaka u školskom dvorištu. Svijet odraslih je okrutan i prepun nasilja. Zbog toga je veoma lako da djeca pomisle kako psujući, tukući se, prijeteći, ponašajući se nasilno, mogu postati važni i cijenjeni, a to uopšte nije tako. Tako možemo postati samo siledžije, a neko naša žrtva. Ukoliko je dijete počinilo određeni prekršaj ili je žrtva ili svjedok, dijete u kontaktu sa zakonom ima pravo da se zaštiti od poteškoća dok prolazi kroz pravosudni postupak, kao i nakon postupka. Procedure se moraju prilagoditi djeci, moraju se uspostaviti zaštitne mjere uz uvažavanje da se rizici sa kojima se suočavaju djevojčice i dječaci razlikuju. Mučenje ili drugi okrutni i nehumani postupci moraju se kazniti i zabraniti. Jeste li sigurni da znate šta znače riječi svako dijete? Svako dijete ima pravo na zaštitu od zlostavljanja, iskorištavanja i nasilja.